Köszönöm szépen, most Tomašić asszony következik. Egy percben. Hvala lijepa. Načelno podržavam ovaj prijedlog uredbe jer dodjeljuje Europolu nove odgovornosti, prije svega u sferi osposobljavanja i usavršavanja policijskih službenika, te potvrđuje njegovu veliku ulogu u koordinaciji među državama članicama i potpori prekograničnim operacijama i istragama. Drago mi je da parlament i vijeće pokazuju političku zrelost zalažući se za uspostavu kvalitetnog nadzora nad ovom agencijom. No, kao bivša dugogodišnja policijska službenica, moram reći... Excuse me, there is some problem with the interpretation. Please check it. No Spanish, no Spanish. I asked the Spanish group, that's okay? Okay, excuse me, madam, please continue. No, kao bivša dugogodišnja policijska službenica, moram reći da sam već pomalo alergična na sami spomen upliva politike u rad policije i s njom povezanih tijela. Među političarima će se uvijek naći oni kojima učinkovitost ovakvih agencija nije na prvom mjestu i koji su svoju moć skloni upotrijebiti kako bi manipulirali njihovim radom u svrhu vlastitog materijalnog ili političkog probitka. Stoga držim kako bi parlament na drugi način trebao iskoristiti legitimitet kojeg crpi iz demokratskih izbora te imenovati nezavisne stručnjake u posebno tijelo koje bi nadziralo aktivnosti Europola. Hvala lijepa.